I ovoga vikenda već poslovična gužva u Porta Novi. Od brojnih kupaca preko šetača, kavopija, ali i onih koji su došli bodriti natjecateljice na prvom amaterskom regionalnom natjecanju vizažista, koje je organizirano u trgovačkom centru Porta Nova. Mi u Porta Novi trudimo se nekako uvijek ispuniti očekivanja naših posjetitelja, znači svih skupina posjetitelja, tako da uvijek imamo nešto za najmlađe. Imali smo muške vikende, imali smo ženske vikende, make-up, ljepota, moda, to je nešto što je uvijek interesantno ovdje kod nas u Porta Novi. Pošto su profesionalci gurani uvijek u prvi plan, jel da mali amateri uvijek budu nekako u drugom i trećem planu, mi smo došli na tu ideju da bi u make-upu mogli pogurati malo amatere, te smo osmislili, jel da, ovo prvo regionalno natjecanje u make-upu. Nismo bili strogi, jel da, po pitanju kriterija. Djevojke, odnosno žene su morale, znači, imati 18 godina, da budu punoljetne. Morale su bar nešto, vrlo malo znati, jel da, o kozmetici, znači same se šminkaju, prema tome znaju dovoljno. Natjecanje se odvija u nekoliko izlučnih krugova, a najbolje među djevojkama očekuje i interesantna glavna nagrada. Ona koja bude najbolja, po odluci naravno stručnog žirija, ona dobiva jednu vrijednu nagradu, školovanje za vizažista. Uz navedene nagrade, Golden Sun Casino sve natjecateljice nagrađuje i poklon bonovima s kojima će djevojke moći okušati sreću u novo otvorenom kasinu u trgovačkom centru Porta Nova. No to su djevojke doznale tek po prijavi, pa što ih je onda motiviralo da se prijave? Sestra me prijavila, ja sam vrlo rado prihvatila jer je šminkanje moja velika ljubav i zašto ne, uvijek. Očito nije bilo problema s pronalaskom modela. U njene ruke uvijek. Puno povjerenje i uvijek me šminka, tako da nije bilo problema. Kako se inače šminkate, ovako ili nekako drugačije? Drugačije, vjerojatno puno laganije nego ovo sada. A što je to bila zadana tema u prvoj rundi natjecanja? 80. sa, znači, pink rumenilom za lice koje je visoko gore, koje se proteži sve do sljepočnica, nud usne i jaka ljubičasta nijansa, nešto kao zamagljeni pogled u tri nijanse. Dakle, ovoga vikenda na svoje su prije svega došle dame, no doznali smo i što nas očekuje idućega vikenda. Još jedno, sada već tradicionalno događanje, doručak u Porta Novi. Podijelit ćemo ovaj puta 1000 sendviča, oni su naravno besplatni, iako moram reći da je ovo humanitarna akcija, dakle svako ko bude želio nešto donirati, mora znati da to ide u humanitarne svrhe. A u sljedeću subotu bit će izvučeni i dobitnici nagradne igre koja završava ovoga vikenda. Ne samo da ćemo izvući 5 dobitnika, možda nije zgorega ponoviti da je znači svaki od tih 5 dobitnika osvojit će putovanje za 2 osobe u Gardaland plus 1000 kuna na potrošačkoj kartici Džeparca. Ali ćemo napraviti još nešto, svi oni koji su sudjelovali u nagradnoj igri su zapravo vidjeli to, da se od njih tražilo da procijene mjere Portoša, znači njegovu visinu, dužinu cipela i njegovu težinu. Portoš će isto biti s nama na izvlačenju i na javnom mjerenju, jer svi oni koji su zapravo bili najbliži točnim mjerama Portoša osvojit će isto tako jednu lijepu nagradu, a provest će dan sa Portošem ovdje u Porta Novi. Vidimo se stoga ponovno u Porta Novi.